Pozdrav svima. Pred nama je uskršnji ručak. Ove godine ipak neću raditi puricu s mlincima i razmišljala sam što pripremiti da se svake godine ne ponavljamo. Odlučila sam se za teleće rebra, odnosno teleće pečenje sa krumpirima. Ja ću svoja rebra, ne svoja, ali ova teleća, peći u Boschovoj pečnici koja ima predodređene programe za razna pečenja, pa tako i ovo. A za to ću trebati ovu, ja to zovem kikiriki posudu zdjelu, ne znam kako vi, ali treba će vam jedna posuda sa poklopcem. Pa čak i ako nemate program za razna pečenja, moj savjet je dakle da meso nakon što marinirate, položite u ovu zdjelu i do jedno pola dolijete, dakle do ovdje, dolijete vode. Sama temperatura će u stvari, izgledat će vam na početku kao da se to meso kuha, no ne brinite, ono će u stvari popiti svu tu vodu, to je razlog zašto će nakon 3 sata pečenja biti full mekano. Krumpire će oguliti i začiniti sa ovim začinom za pikantno pečenje i sa jednim novim kotenim začinom koji je meni fenomenalno, a to je dimljena sol. Ali te krumpire ćemo ubaciti posljednjih recimo 45 ili 50 minuta pečenja. I to je to. Tako da sad se bacamo na posao, prvo ćemo začiniti meso i oguliti krumpire. Dakle, meso ćemo prvo blago nauljiti. Ok, malo ćemo nasoliti meso. Još malo sve skupa zalijete maslinovim uljem. I podlijete vodu. Priprema ovog jela je zaista jednostavna zato što u stvari začinite meso i stavite ga peć i ne dirate 2-3 sata, ovisi o težini i količini mesa.